vidim kako nas ovi ljudi mogu ugroziti, osim što nas mogu naučiti da se budemo zahvalni za, ne znam, komadić kruha i iskrena jedna ljubaznost i zahvalnost. Ljudsko biće za nas ljudsko biće. Mi se trudimo stvarno pomoći svakome. Biće ovo još jedna noć u životu onih koji su odlučili pružiti ruku ljudima na putu. Čuju se hrvatski, engleski, francuski, njemački i svi se razumiju. Uskoro će stići još jedan vlak i u njemu oko 1500 ljudi. Kad dođe vlak, najprije idu muški koji su jači, spremni i brže hodaju, jer smatraju da treba čim prije prohodati, tako su ih policija obično pratila. Obično na začelju su uvijek familije sa malom djecom. To obično bude po minimum 2-3 djece. Mi vjerujemo zapravo da osim naravno nahraniti nekoga, napiti ga i utopliti ga, je strašno važno nekoga i bodriti zapravo, dati mu nekakvu podršku, reći mu dobrodošli ovdje. Meni je to zapravo jedna vrsta domoljublja, jer ja smatram da predstavljam tim ljudima i gomili tih ljudi koji dolaze i koji će još doći svoju domovinu na najboljem mogućem svijetu. Ne ide uvijek sve prema planu, dvojbe pred granicom, osiguranje prijelaza ili pomoć ljudima. Ovdje ne smije stati kolona ni sekunde. Što znači, ako hoćete da to dijelite na miru, ono kako ste vi predvidjeli, to mora biti bez zadržavanja i raštrkavanja okolo. Inače ću morat maknuti sve. Tako da budemo jasni i precizni u zadaćama. So no stopping, no delivering clothes, only food, fast as you can, as fast as you can. So only if you are able to see like urgent need, that the kid doesn't have like shoes at all, or that it's almost naked or something like that, and if you know where that clothes is, you get it. Za volontere to su loše vijesti. Marijana odlučuje ići u susret koloni, tako će ljudima pomoći u hodu, a ne na prijelazu gdje se ne smiju stvarati gužve. Danas je spretnija, već zna kako to ide. Moja jakna od jučer je završila na ženi koja je išla sa sinom u običnom džemperu, bez ičega. Ti ljudi ne znaju kud idu i ne znaju da će cijelu noć provesti na otvorenom. I kad sam je vidjela, bila je zadnja u koloniji i više nisam tu trebala biti. I kad sam je vidjela bez jakne, onako skinula sam se i žena nije htjela primiti, bilo je neugodno, ali neka. Marijana je pravnica, ima sina, obitelj, kao i većina ljudi ovdje. Tu ima ljudi koji će biti cijelu noć, ima ljudi koji uopće nisu spavali. Uvijek ima nekoga, makar većina tih ljudi radi i sutra ujutro će u 7-8 sati ići na posao. S odjećom koju je pripremila smjestit će se niže uz cestu kojom će proći kolona. Mi dalje nastavljamo uz Emira i on će sutra na posao, no prije toga krenut će u susret izbjeglicama koji će doći sljedećim vlakom. Smirujem ljude, tješim ih, kažem im što ih sljedeće čeka, koliko udaljenosti imaju do granice. Nosim djecu, kad vidim mlade majke koje ne mogu dalje nositi jer imaju puno stvari. Bliži se ponoć i ljudi su uglavnom kod kuće. Neugodnu tišinu prekida negodovanje jednog stanovnika. Tornjaj se, Bora, ajmo, tornjaj. Ali na svojem vlasništvu imam pravo govori šta hoću. I tu mi ne može niko staviti na ovaj plot, niti vi, niti vi. Dobro, šta si beri? Nije me problem. Hoćeš ti se sama shvatiti? Neću se. Neću se, ništa, ne, okej. Poštovanje, okej. U redu, ne. Evo, gospodine, oprosti. U redu, ništa. Ajde, mir. Ajde. U redu. Sve u redu, samo molim da mi niko ne stavlja ništa gore. Ovo je srećom iznimka. Uskoro dolazi vlak i kroz ovu će ulicu proći 1000 ljudi. Od granice ih dijeli 20-ak minuta hoda. Uvijek ih stavimo i uvijek su žedni, uvijek je neko žedan. Nama kroz državu prolaze liječnici, prolaze kompjuteraši, dizajneri, profesori. Da, prolaze i šoferi i svako zanimanja i sve. Mi imamo stare tenisice, kutiju konzervu ribica i mašemo je. Mislim da bi trebali razmisliti o tome, možda nam fali kadra u državi.
Luka i njegova žena Leila začetnici su inicijative na Facebooku Are You Serious? Okupljaju ljude, prikupljaju hranu i odjeću. Ne poznaju granice. Najčešći komentar svih je: još si tu. Ma da, krenuo sam u 12, ne, ali 10 na večer. Ali onda kreneš pa još samo ovo, pa samo ovo, pa samo ovo, pa samo ono i u principu svi ostanu duplo duže nego što su mislili da će ostati. Ne. Meni je tu sin koji ima 15 godina, koji ima školu i koji jednostavno ne želi ići doma. Ne. Ja ga sad moram odfurati jer to je... Kad jednom to doživite, osjetite zapravo, kad shvatite koliko su ti ljudi bespomoćni bez vas, kako da ih ostavite? Trčimo za tom djecom da ih oblačimo, da oblačimo ljude, da oblačimo žene, da oblačimo kogod je loše obučen, a takvih je 50%, a oni idu pješače daljnja 2, 3, 4 kilometra i da bi cijelu noć bili vani. Uvijek su najteže noći. Najteže su noći jer čudno mi je gledati djecu koja su budna po noći. I obično ih ne gledate, ali tako? No. Zbog brzine kretanja ljudi se slabo vide, tek pokoje lice, pitaju gdje su, koliko ima do granice, što će s njima biti dalje. Najbolje mi je reći istinu. Zato što ako im ne kažete istinu, onda se oni ne pripreme, konkretno. Ne? Ako ne kažete čovjeku da će sad doći tu do nekakvog polja, da će biti 5 sati, onda on može doći, onda on može pomisliti da mu ta deka koju nosi sa sobom više ne treba, jer je sad došao u bolji život, pa će ju odbaciti, a onda mu bolji život bude tako da se smrzne na polju. Zaustavljanje nije dobar znak. Ovo je lice roditelja čije je dijete bolesno, ima temperaturu. Crveni križ može pozvati hitnu, no to znači privremeno zaustavljanje u Hrvatskoj, a djed i baka već su prešli granicu. Ovo je samo jedna u nizu teških odluka na putu. Strah ih je da neće proći ako zastanu i zato idu dalje. Ljudi iz Sirije su nevjerojatno kulturni. To stvarno treba doživjeti. Ne? Da to dijete koje prođe, znači tolike kilometre koje hoda po noći na toj temperaturi, da ne kažem pečara pa i cipela, dođe i vi mu date kutiju bombona i nijedan nikad nije uzeo 2 bombona, nego samo jedan. To je meni uvijek onak iznenađenje. Znam svoje klince koliko bi uzeli bombona, pa mi je i ti roditelji koji su uvijek zahvaljuju. Malo poslije ponoći zabranjen nam je pristup granici i snimanje. Za nas je to završetak priče, za volontere uvod u još jednu radnu noć i iščekivanje rijeke ljudi u potrazi za boljim životom.